Poštovani gledaoci, evo nas još jednom izdanju emisije iz drugog ugla. Ovaj put u posjeti smo Ministarstvo trgovine i turizma Republike Srpske. Razgovaramo sa ministrom gospodinom Denisom Šulićem. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme za naš razgovor. Hvala vam na pozivu i dobrodošli u Ministarstvo trgovine i turizma. I Srbija je zemlja od koje mi uvijek imamo punu podršku i radujemo se svakom uspjehu Srbije kao da je naš uspjeh. Znamo da imamo odlične partnerske, bratske odnose sa Ruskom federacijom. Idemo u javnu raspravu i sigurno sam da ćemo imati još bolji zakon za nekih mjesec, mjesec i pol dana dok taj zakon dođe pred narodne poslanike.